Dugogodišnju tradiciju omela je pandemija koronavirusa, no susreti ugode ponovno su se vratili pred publiku. U formi 1:1 poznati Osječani s predsjednikom Udruge za proljepšanje grada Osijeka Vladom Pestom druže se kroz niz tema, od kulture do arhitekture. Prva je gošća nakon pandemijske stanke bila Jerka Hedl, bez koje, kazat će mnogi, do sada nije prošla nijedna kulturna priredba novijeg datuma u gradu. A Hedl je za vrijeme dugog i plodonosnog rada u neumornoj promociji kulturnog identiteta i baštine obišla najveće svjetske metropole. Šangaj je krasan, krasan je Peking, krasna je Europa i svi Londoni i Parizi i Berlini, ali je, možda mi je nešto što mi je od tih svjetskih gradova jako blisko i gdje volim otići, jedan lijepi, najistočniji naš Ilok i Principovac. Jer najljepše je vratiti se doma. U Osijeku je Hedl provela cijeli svoj radni vijek, obilježen brojnim manifestacijama i događajima, posjećenima ljudima i znamenitostima grada. Ravnateljica je gradskih galerija, bila je i na čelu Osječkog ljeta kulture, a njezin rad također je vezan i uz Hrvatsko narodno kazalište.